eto nagrade za najbolju uređeni izlog u 2014. Što reći o ovoj akciji, kako ste zadovoljni općenito polučenim rezultatima? Grad i turistička zajednica su željeli ovime potaknuti trgovine da se uređuju i možemo reći da se vide pomaci, možda ne onoliko koliko bi mi željeli, kako ja kažem, da su malo tvrdi nikako da shvatite da je to za njihovo dobro, ne samo zato da nam bude lijepi grad, ali veseli kad vidiš lijepe izloge i kad vidiš da se ljudi trude, da uređuju i da u stvari time, osim što su dobili nagradu od nas, ali vjerojatno dobili nagradu od toga što im kupci uopće potroše. Dakle, akcija će se nastaviti, pretpostavljam, i iduće godine. Dakle, akcija ide dalje. Danas smo podijelili glavnu nagradu za cijelu godinu. Prve 3 nagrade, prvi dobio 5.000 kuna, drugi 3.000, treći 1.000 kuna, s time da je prvi dobio i naljepnicu koju ćemo staviti na izlog, najljepši izlog za 2014. godinu. Idemo dalje sa 5 malih akcija, Valentinovo, Uskrs, ljeto, jesen, Božić i na kraju opet godišnja nagrada. Hvala, Sanja. Hvala.